Pakleno ljeto se nastavlja i dalje gori, ovaj put u blizini granice s Crnom Gorom. Pa evo, već možemo reći slobodno sedmi dan, znači prošlog četvrtka, uslijed udara groma, nastao je požar na području Crne Gore u blizini granice sa Hrvatskom, koji je uslijed velike suše nedostatka, evo već šest dana bukti na samoj granici. Srećom, vatra nije prešla samu granicu, no nije daleko pa se ne treba ni opuštati. Međutim, on još trenutno nije prešao na područje Republike Hrvatske, nalazi se nekih 300 metara od državne granice. Budno ga pratimo, posebice u zadnja dva dana kada se fronta razvuka na gotovo 1 km. A vrijedni hrvatski vatrogasci već su bili u akciji. Prethodnog dana po molbi, odnosno zahtjevu Republike Crne Gore da Republika Hrvatska pomogne u gašenju ovog požara, išao jedan air traktor i fronta koja je išla prema crnogorskoj granici, odnosno graničnom prijelazu Debeli Brijeg i neposredno u blizini jedna benzinska crpka, tu smo djelovali da se obrani ista. Gasilo se i u brdu gdje leži najveći problem i opasnost. Zbog nepristupačnosti vatrogasci Crne Gore nisu u mogućnosti doći do samog vrha požara i to nam sad najviše zadaje glavobolje. Taj požar se postupno polako širi prema Hrvatskoj, mi ga pratimo i ukoliko čim dođe na samu državnu granicu spremni smo izvršiti jedan desant da bi spriječili da velika vatrena fronta naglo uđe u naš teritorij. Pripremni radovi u slučaju probijanja granice su napravljeni. Vatrogasci na razini županije su spremni. Ako dođe do promjena vremena, odmah ćemo reagirati. Ako uđe u Hrvatsku, odmah ćemo reagirati. Znači onu stranu prema moru, prema jugu, odnosno ako krene prema naseljima, ako na Vojskim Đurinićima, ići ćemo odmah na vrh, probati desantirati sa vatrogascima koji imamo osposobljene, spremne. Već sve je dogovoreno da to krenemo i da ga probamo zaustaviti. A ako krenemo prema graničnom prijelazu Karasovići, normalno da ćemo reagirati što prije, jer granični prijelaz vidjeli ste evo, i obilasku da tu uvijek postoji gužva, uvijek postoji promet i da moramo na taj dio paziti posebno. A gusti dim, polako ali sigurno, daje do znanja da ništa još nije gotovo.